Dragi prijatelji, sve vas skupa pozdravljam, sve vas volim, sve vas cijenim, znam da smo u ovoj priči skupa i zato vjerujem da mi nećete zamjeriti. Što vam želim danas reći? Dobio sam duše kratku minutašu, pa ću to skratiti, ali ipak duše od mojih prethodnika. Ali mislim da sve ono što je bitno ću sažeti, evo stalo je me na list i pol papira. Priču sam kretao na našim skupovima kojih je bilo dosta ovako. Znači, priča, već vi što ste obilazili skupove, znate priču o medicinskoj sestri, suprugi mog dragog prijatelja, koji nas je svaki dan pratio. Priča ide tako da zbog nemogućnosti ostvarivanja nekakvih svojih životnih ciljeva jednostavno je prisiljena ići put Njemačke. Na pitanje koji je razlog, zašto, izgovor je vrlo jednostavan. Izgovor je, odnosno razlog, jednostavno kad podigne plaću, poplaća račune, pokrije osnovne troškove života, otprilike priča sa plaćom i završava. Nažalost, samo priči o medicinskim sestrama i vukovarskoj bolnici tu nije kraj. Priča ide i dalje i kaže da je ona 15. u nizu zadnjih 5 mjeseci koja je napustila vukovarsku bolnicu. Priča ide još dalje, pa kaže da je i 25 prijatelja i prijateljica njenih radnih kolega kontaktiralo, ali ne u namjeri da je odgovore od odlaska, da je pitaju zašto, nego samo s jednim razlogom da je pitaju može li i njima pronaći posao u Njemačkoj. Nažalost, naša okružna stvarnost, naša realnost tu ne završava. Pitajte se, dragi prijatelji, ako odlaze ljudi koji imaju posao, što je sa svima vama i svima onima među nama koji nemaju posao? Koliko je njima teško? Koliko je teško umirovljenicima? Ja sam jučer na skupu rekao koji imaju mirovinu od 1000, 2500, 3 kuna. Pa mi došla jedna gospođa reče, rekla da ona ima mirovinu od 420 kuna. Kako je tim ljudima dočekati prvi dan u mjesecu? Nažalost, naša priča tu nestaje. Ja ću nabrojiti nekoliko imena čisto da, iako znam da među vama niko ne sumnja, malo da vas trpem i dovedem bliže našoj realnosti, pa ću reći moj dragi prijatelj Ante Bubeta, povukao suprugu i dvoje djece u Australiju. Igor Mandić, troje djece put Kanade sa suprugom. Moj prijatelj Nikolić s jednim djetetom završio u Stuttgartu. Josip Spavić, troje djece supruga u Frankfurtu. Goran Lipovčević, troje djece u Kanadi. Goran Mađarić u Irskoj. Davor Radić i Burazer u Engleskoj. Jer tu priča završava. Nažalost, ne, dragi prijatelji, namjerno sam vam navodio mlade obitelji sa djecom i lako ste mogli doći do zaključka da to je jedan prosječan vukovarski razred. I onda priča ide dalje, to su dva djelatnika, dva profesora manje kod mene u školi, to je manje kod naše Božane u Frizerskom salonu ljudi, danas sutra, manje prometa kod naših pekara, to je općenito za sve nas kao društvo u cjelini, kao jedan grad, jednu manju zajednicu, jedan ogroman gubitak koji ja ne znam ni sam kako ćemo nadoknaditi ako nastavimo ovim putem. Što nam je bilo nuđeno, što nam je obećavano? Sjetite se 2011. nacionalnog nivoa, one sjajne priče, plan 21. Ja sam se sad izvadio par onih naslova s jumbo plakata, jer su mi komični već duže vrijeme i onda su bili, mislim, vidjelo se da je to vjerojatno dvoje bi još dali više na tragu Andersena ili braće Grimm. Jer je bilo odmah jasno da nema od te priče ništa,
Pa ću samo podsjetiti na tri, meni onako, highlight motiva te kampanje, kaže dug život, a ne život na dug. Kako to smiješno zvuči danas. Kaže izvoziti ideje, a ne pametnu mladost. Vidjeli ste na primjeru Vukovara što mi danas izvozimo. I onaj najtragikomičniji kaže u plusu tri plaće, a ne u minusu da ti se plaće. Nažalost, drago mi je čuti da imamo još i smisla za humor, ali mislim da su nas potirali u očaj, odnosno poznavajući nas, sve vas koji ste u dvorani, mogu slobodno reći, pokušali su nas natjerati u očaj, ali nismo uspjeli se uplašiti i u mnogo strašnijim situacijama nego što su oni pokušali napraviti i što pokušavaju napraviti od naše države i naših života. Što reći o lokalnom nivou? Priča vrlo slična. Obećavalo se jeftiniji život, razvoj gospodarstva, upošljavanje. Termoelektrana se spominje 5 godina, evo i sad je ponovo u gospodarskom planu, pa tko je tim ljudima branio da naprave termoelektranu u gradu Vukovaru? Najavljuju se milijarde eura investicija u gradu Vukovaru. Pričaju se priče o žičarama u gradu Vukovaru, zamislite jednom ravničarskom kraju. Oni danas nama pričaju priče o žičarama, oni stvarno misle da su braća Grimm, a mi da smo mala djeca. Od prilike je to kao da ja sad dođem pred vas i kažem, kako mi je prijatelj rekao, da ćemo dovesti utrke Formule 1 na parkiralište hotela Dunav. Ili da ćemo, evo, ja vam rečem da ćemo napraviti raketodrom tu na našem aerodromu, pa nek se nacijeraju sa veliki put svemira. Međutim, realnost je nešto drugo. Realnost je u protekle 2 godine gubitak, oko 1500 radnih mjesta. Spomenut ću se, sjetit ću se samo firme naše Borova, gdje smo pali sa 1200 radnih mjesta na 700, planira gospoda i 600. 16 službenih auta, od toga 14 na 24 sata na raspolaganju određenim likovima. Naravno, Borova je dopalo Kukuriku koaliciji koja je na vlasti, odnosno u njihovoj su podjeli plijena HNS-u. Tu su ljudi i HNS je slab u gradu Vukovaru, zato su doveli ljude iz Osijeka, Otoka, Vinkovaca, ne znam nije odakle sve, ne. Da su ljudi stručni, ne bih rekao riječ ako će nas pomoći u pravom smjeru. Međutim, svi ste svjedoci da naši djelatnici Borova čiste krug pogona, dobivaju plaću, da se razne afere vuku iz tog našeg Borova. Neću u detalje zamarati, ali svi ste čuli priču o punom šleperu kože kao sirovine koja je došla u kombinat, ali naručena od nestručne osobe i sad jednostavno ne može u proizvodnju. Ali da se pogodovalo određenim ljudima, to je sigurno. Šta nam još sude, osim nezaposlenosti, osim, ajmo reći ovako, ogromne nezaposlenosti, rekordne nezaposlenosti, nude nam vrh u državi po skupoći i nude nam dno po visini primanja. I to po visini primanja naših sugrađana koji imaju posao. Što mi nudimo? Naš plan smo nazvali 500. Nudimo 500 radnih mjesta do kraja mandata. Ne neke milijarde koje su u zraku. 500 radnih mjesta utemeljeno na sljedećim projektima. Obrtnička ulica, neću elaborirati projekat u najkraćim crtama, dodjeljivanje prostora po 1 kunu. Nismo se to kopirali od Vrkića, to je bilo u programu i prije godinu dana. Formiranje cehova, obrtnika ili udruživanja u klastere, nudimo novi, ajmo reći, brend vukovarskog proizvoda po uzoru na Kupujmo Hrvatsko. Slogan je bio grad to ste vi, ideja vrlo jednostavna. Iskoristiti ljubav koju naši sugrađani, naš narod ima za grad Vukovar, plasirati proizvode od meda do borovske cipele na tržište širom Hrvatske.
Jer istini za volju svi mi znamo koja je emocija za grad Vukovar i svi mi znamo ukoliko se bilo koji proizvod iz Vukovara nađe sa osmišljenom pričom na polici pod iole konkurentnim uvjetima sa proizvodom iz Kine i iz Italije, da će svako tko iole ima domoljublja u sebi kupiti vukovarski proizvod ako zna da time doprinosi vukovarskom čovjeku, vukovarskom gospodarstvu i gospodarstvu Republike Hrvatske.